Hrvatski laburisti Stranka rada danas kreće sa donatorskom kampanjom u kojoj je cilj na transparentan način pribaviti sredstva za kampanju za parlamentarne izbore. Ovo je jedinstven i inovativan način gdje u stvari od naših simpatizera, birača tražimo da potpomognu našu kampanju, jer činjenica je mi nemamo svojih tajkuna, mi nemamo crnih fondova, mi nemamo svojih direktora poduzeća koji su postavljeni u javna poduzeća na ta mjesta da bi to vraćali svojim strankama i zbog toga smo prisiljeni na ovaj način simbolikom prodajemo, po simboličnim cijenama prodajemo dionice, radničke dionice na kojima su istaknute vrijednosti za koje se zalažemo i koje ukoliko dobijemo povjerenje naših birača i uđemo u Sabor, za te vrijednosti ćemo se zalagati. Isto tako tu su i ciglice koje su po cijeni od 15 kuna, na svakoj ciglici isto istaknut natpis za rad, za istinu, za znanje, za poštenje i za društvenu pravednost. Vrijednost se ne prodaje, ovo se prodaje simbolično suvenir stranke, što po zakonu koji je, ako se ne varam, u veljači ove godine donešen, stranka ima pravo na ovaj način se financirati, odnosno financirati predizbornu kampanju. Isto tako ovo i dionice i radničke dionice i ciglice su, da ne kažem, kupljene na hrvatskom tržištu, znači taj novac je već uložen u hrvatsko gospodarstvo. Riječ je o jednoj obitelji iz Čakovca koja nam je pristala izrađivati te ciglice po 2,5 kune i dionice također u Hrvatskoj tiskari. Možemo malo možda o planu i programu, s čime točno planirate birači pridobiti? Pa, gledajte, s obzirom da je ovo donatorska kampanja, prvo je, krećemo uopće sa pokušajem pribavljanja sredstava da ta kampanja ima neki svoj smisao, da se možemo pojaviti u medijima. Svi ti novci koji će biti ovdje zarađeni idu natrag u medije, jer to je način da se objavimo. Mi nemamo 15 milijuna kuna koliko je zakonom dozvoljeno po stranci. Većina ostalih stranaka je najavila da raspolažu s tim sredstvima, da će s tim ići. Ono s čim mi raspolažemo je upravo ove vrijednosti na kojima ćemo inzistirati danas sutra kad uđemo u Hrvatski sabor. Vaše mišljenje kao stranke prema Europskoj uniji, jučer je HSP rekao da ne želi ulazak u Europsku uniju poduprijeti. Što vi kažete kao stranka na sve to? Pa apsolutno, da je sve čisto, onda bi bilo i objavljeno. Jer ako može jedan novinar u Briselu doći do svih tih podataka sa obrazloženjem da ima pravo na informaciju, definitivno onda i hrvatska vlada je ne samo da može, nego i dužna i mora objaviti to svojim građanima. Jer to se ne tiče danas sutra samo hrvatske vlade i hrvatskih političara, tiče se cjelokupnog hrvatskog naroda, prema tome narod ima pravo da zna šta je to potpisano i kako će nam tek biti. Evo moje zadnje pitanje, relativno ste nova stranka na našem području. Kako su vas građani prihvatili, koliko na području Siska i naše županije cijeli imate članova? Na području županije imamo nekih 150 članova. Na svakom našem nastupu građani nam prilaze, čestitaju, pogotovo kad se pojavi predsjednik stranke Lesar, onda ljudi prilaze sa željom da mu samo stisnu ruku, da razmijene s njim riječ dvije. Uvijek je tu i vi ste još jedini političar u ovoj državi koji govori istinu, koji zastupa radnike i na kraju krajeva, nažalost, sva ostala politička scena, praktički sva, se može svesti pod ono da političarima više niko ne vjeruje, jer su srozali ugled totalno politike. Dobro, samo još kad je štand? Hvala. Štand kreće se danas u 10 gradova diljem Hrvatske, u 10 izbornih jedinica. Štandovi će biti otvoreni i mimo tih 10 gradova, po gradovima gdje god imamo svoje ogranke. Biće od 20. pa sljedeća 2 tjedna, znači okvirno do 30. će biti otvoreni ovi štandovi gdje svako prema svojim mogućnostima može kupiti jednu radničku dionicu od 10 pa na više kuna, 10 kuna, 50, 100 kuna. Te dionice će biti na štandovima, ove ostale idu našim simpatizerima koji imaju više mogućnosti
Ciglice su po 15 kuna. Da li biste mi htjeli samo tamo stati?